Travnik bi uskoro trebao dobiti prvog blaženika s ovih prostora, Petra Barbarića, rođenog 1874. u Klobuku u općini Ljubuški, a koji je umro na glasu svetosti kao sjemeništarac u Travniku 1897. godine. Papa Franjo još 2014. godine ovlastio Vatikansku kongregaciju za proglašenje svetaca da objavi dekret o herojskim krepostima usluge Božijeg Petra Barbarića, čime je crkva i službeno priznala njegovu svetost. Do službene beatifikacije predstoji još malo, odnosno čeka se da Papa Franjo potvrdi čudesno ozdravljenje jednog dječaka iz Splita od atrofije mozga i cerebralne paralize, koje se dogodilo na Petrov zagovor. No to nije jedino čudesno ozdravljenje. Barbariću su se molili ne samo kršćani, nego i ostali vjernici iz bosanskih sela i gradova. Jedan od njih je i Enver Omer Babić, koji je upravo danas ukopan. Babić je prije svoje smrti travničkom župniku monsignoru Mati Janjiću ispričao i u pisanoj formi potvrdio priču o čudesnom ozdravljenju zahvaljujući Petru Barbariću. Postulator kauze koji vodi proces za proglašenje Petra Barbarića blaženim iznosi neke činjenice i govori o Enveru. Moji roditelji i ja smo islamske vjeroispovijesti i to sam i ostao. U djetinjstvu su me zvali Enver, kasnije sam promijenio ime u Omer, tako da imam dva imena. Ja nisam rođen slijep, nego sam oslijepio kad mi je bilo 4 godine. Oči su me jako boljele, ništa nisam mogao vidjeti, bile su mi posve crvene, nisam mogao podnijeti nikakva svjetla, čak su mi se oči jedno vrijeme i gnojile. Moji su me roditelji vodili raznim liječnicima, ali mi nitko od njih nije mogao pomoći. Moja sljepoća trajala oko 5 godina. Majka je isprobala sve i kad ništa nije koristilo, na prijedlog susjeda, moji su se roditelji zavjetovali i počeli moliti Petru Barbariću. Išli smo na njegov bivši grob na Bojnu, majka je uzimala zemlje s groba, razmutila je u čaši vode i time mi je namazala oči. Nakon 10 dana ja sam progledao, bio sam radostan, presretan, osjećam se kao da sam ponovo rođen. O ovom ozdravljenju i čudu objavljeno je nekoliko članaka u novinama u tom periodu. Babić je sve to potvrdio i u posljednjoj izjavi od prošle godine. U svoju izjavu, dakle, Enver je dao pred crkvenim sudištem 3. travnja 2003. u dodatnom procesu koji se vodio za utvrđivanje postojanja glasa o svetosti Petra Barbarića, sluge Božjega. Tu izjavu i sada u potpunosti potvrđujem. A ova izjava je data 31.7. prošle godine, 2016. Župnik Janjić nam je kazao da je ovo pismeno priznanje Babića poslano u Vatikan. S Petrovom beatifikacijom Travničko sjemenište i gimnazija dobit će novo svjetlo i još više će biti istaknuto njihovo značenje u novijoj narodnoj i crkvenoj historiji Bosne i Hercegovine.